Život je čovjeka jedna jedinstvena šansa i avantura. Jedna šansa koja se nudi kao avantura pred nas. Ali jedina i neponovljiva. Na život je dan. Mi tu jesmo, ne zato što smo to htjeli da budemo, nego što je to neko ili nešto htjelo da mi jesmo. Ali kad već jesmo bez naše volje, način na koji jesmo ide s našom voljom. Dvadeset 7. aprila 1952. godine u porodici pomorskog kapetana Krsta Zbutege i njegove supruge Olge, rođene Begović, rodio se drugi sin, Branko. Zbutege su stara bokeljska porodica pomoraca, pomorskih trgovaca i svještenika koja živi na Prčanju već oko 5 vijekova. Branko, njegov stariji brat Antun i mlađi Milan proveli su djetinjstvo i mladost u porodičnoj kući na obali izgrađenoj u baroknom stilu polovinom 17. vijeka. U ovom domu su bili okruženi portretima predaka, slikama brodova, ikonama, brodskim instrumentima, starim oružjem, knjigama i preko njih upijali porodičnu tradiciju i istoriju. Mi potičemo iz jednog sloja bokeljskog stanovništva koje svoje prisustvo u Boki dokazuje od 15. stoljeća. To znači da kontinuitet prisutstva moje familije u samoj Boki je time siguran, dokumentiran i nepobitan i da to je nešto što ne karakterizira nikakvu prednost u odnosu na bilo koga, nego jednostavno definira šta se sve u mom obiteljskom odgoju ugrađivalo kao uzus, kao navika, kao odgoj, kao civilizacioni krug i civilizaciona pripadnost. Branko je, prema tradiciji, kršten u monumentalnom bogorodičnom hramu na Prčanju, najvećoj crkvi u Boki i jednoj od najvećih na istočnom Jadranu, čiju su gradnju, zajedno sa ostalim starim porodicama, finansirali njegovi preci. Tu je, kao i u obližnjem Franjevačkom samostanu i baroknoj crkvi Svetoga Nikole, pohađao vjeronauku. U porodici i na Prčanju je vladala ekumenska atmosfera. Brankova majka Olga je bila pravoslavna. U kući su živjeli djedovi i babe katolici i pravoslavni i slavili su se vjerski praznici, obje vjeroispovijesti. Na Brankovo formiranje je posebno utjecaj imao prčanski župnik don Niko Luković, mecena, istoričar i pisac, bliski rođak porodice Zbutega, pobornik ekumenizma i ljubitelj umjetnosti, kao i apostolski administrator Kotorske biskupije Monsignor Gracija Ivanović. Rodio sam se u sjenci jednog od najljepših sakralnih objekata baroka Jadrana, to je Prčanska crkva. Moj rođak je bio župnik, glasoviti historičar umjetnosti pokojni don Niko Luković, koji me već kao malo dijete na neki način posvetio u ljubavi prema lijepome. A ne samo u ljubavi prema lijepom u smislu senzacije, nego me i posvetio u razumijevanju značenja te ljepote. Pohađao je 8-godišnju školu na Prčanju, muzičku školu u Kotoru gdje je svirao violončelo i klavir, a u crkvi je svirao orgulje. Okružen umjetničkim dijelima iz raznih epoha, razvio je estetske kriterijume i interes za umjetnost, istoriju, literaturu, film i teatar. Bio je najmlađi član istorijskog društva u Kotoru.
Nakon gimnazije počeo je studije medicine u Beogradu, ali zbog slabog zdravlja nakon 2 godine prekida studije i konačno se opredjeljuje za svještenički poziv. Ja sam postao svećenik u teška vremena za crkvu. Kad sam se ja opredijelio 73. godine, to je bilo skoro, graničilo se u očima mnogih sa ludilom. Da jedan mladi čovjek u današnje doba se opredijeli za svećenstvo u ovom kraju iz pozicije ovog mentaliteta danas kakav jeste, to je izgledalo neobično. Pri tome nisam bio ni socijalno, ni intelektualno ugrožen da bi se moje opredjeljenje moglo atribuirati nekom, eto tako, zbjegu u crkvi. Dakle, to je djelovalo kao neki bijeg od života, od kraja, od ljudi, od sredine, od situacije. I bilo je apsolutno besmisleno u tom trenutku da ja pokušam to da sredini zbog koje sam konačno otišao u svećenike i zbog koje sam se vratio tu da živim svoj svećenički život, da je objašnjavam motive. Godinu dana je studirao u Zagrebu, a zatim u Beču, gdje je završio filozofiju. Teološki studij je kompletirao na Papskom Lateranskom univerzitetu u Rimu, gdje je živio u poznatom zavodu Rusicum. Boravak u Beču i Rimu poslužio mu je da proširi kulturu, produbi poznavanje istorije, umjetnosti, muzike, jezika. Ljetni raspust je provodio na otočiću Gospe od Škrpjela, za koji je bio posebno vezan. Zaređen je za đakona 15. avgusta 1978. godine na Gospi od Škrpjela, gdje je 2 godine kasnije zaređen i za svećenika. Ležao sam na tom pločniku jer u samom obredu ima jedan moment kad svećenik legne na budući svećenik legne na pločnik, za to vrijeme zajednica vjernika moli litanije svih svetih. Dakle, zaziva nebesku crkvu da bude uz njega u momentu kad postaje svećenik. A istovremeno ima jedno simbolično značenje, to liganje na pod. Ima značenje smrti, da si tim liganjem na pod na neki način umro svijetu da bi se ponovno rodio za taj svijet kao svećenik. Dakle, taj moment uranjanja u grob, izlaska iz groba, taj moment uskrsnuća koji je ikonografija same obreda ređenja. I naravno, u tom trenutku ja sam bio čak i strašno umoran toga dana da bih imao neku duboku psihološku senzaciju, ali duhovnu sam imao. Znao sam da više nikad neću moći da ponovno legnem pa da se vratim onamo gdje sam bio. I znao sam sad kad legnem i kad se ustanem, to je definitivno. To je nešto zauvijek. I mislim da nije lako biti svećenik. I ja sam tog trenutka kad sam ležao na podu samo jednu stvar se pitao. Rekao sam, Bože, da sam ja Bog, ja ne bih nikad Branka Zbutegu zvao u svećenik. I bilo mi je strašno čudno zašto je mene. To mi je bila misao s kojom sam krenuo na oltar. Bio sam začuđen, iskreno rečeno. Bogom, ne sobom. Odlučio je da se vrati u Boku. Postao je župnik Svetoga Stasije u Dobroti i, pored svešteničkih dužnosti, angažuje se u obnovi crkava i restauraciji kulturnog blaga Boke, teško oštećenih u zemljotresu 1979. Pročuo se kao propovjednik, a posebno se trudio oko proslave crkvenih blagdana i oko hora katedrale Svetoga Tripuna. Dom Branko angažuje najbolje umjetnike da izrade dijela za crkve. Vasko Lipovac je izradio bronzana vrata za crkvu Svete Marije od Rijeke, poznatije kao crkva Blažene Ozane, i kip Svetoga Jeronima, koji je poklonjen Hrvatskoj crkvi Svetoga Jeronima u Rimu.
Edo Murtić je izradio veliki mozaik u crkvi Svetoga Stasije u Dobroti. U ovoj crkvi se nalazi jedan mozaik koji je najveći slikarsko djelo istočno-jadranske obale, to znači, možemo reći, od Drača pa do Trsta, jel? Mislim da ni Trstu nema većega. To je 300 kvadratnih metara, oko 3 milijuna kamenih kockica i obojenog murano stakla, utisnuto u zidove prezbiterija ili oltarnog prostora crkve, koji prikazuju apoteozu i trijumf križa. Istovremeno organizuje brojne izložbe i koncerte, učestvuje na tribinama i piše članke za novine. Njegova župna kuća je postala mjesto gdje su se skupljali porodica, prijatelji, intelektualci, novinari, umjetnici. Dom Branko, koji je bio odličan kuvar, priređivao je proslave za vjerske svečanosti, imendane, rođendane, ručkove, večere i prijeme. Sticajem okolnosti u mom životu bilo je jednako važno da dobro propovijedam kao i da dobro kuham. Bar da se trudim jedno i drugo dobro. Put do ljudskih srca ili putovi do ljudskog srca su vrlo čudni. Ne idu svi ni preko oltara, ni kroz crkvu. Balzak je rekao da idu i kroz stomak. Volim ljude. I vjerujem ljudima. Mislim da tu vjeru u čovjeka ne mogu čak ni ružna iskustva da mi otmu. Bio je prvi sveštenik u Jugoslaviji koji je postao medijski popularan. Koristio je to da širi hrišćanske vrijednosti ljubavi, ekumenizam i međuvjerski dijalog, nastojeći da se odupre zlom vremenu i narasloj vjerskoj i etničkoj netoleranciji. Moji medijski nastupi su počeli prije nego što je sam rat počeo. To je bilo godinu dana prije. Bili su dosta intenzivni. I nastojao sam da u njih unosim sve obrnuto od onoga što je svijet pokušavao da utisne u moje srce i što su drugi već imali u svome srcu, a to je baš mržnja, agresija, netolerantnost, strašni šovinizam, nekritičnost. Skoro moram da kažem da me skoro niko nije iznenadio. Nisam izgubio u ovom ratu nijednog prijatelja i to sam jako sretan. A imao sam ih na svim ratnim stranama. Ali možda samo zato što sam imao sreću da među svojim prijateljima nije bilo nijednoga koji je taj patološki kod kolektiviteta ugradio u sebe. I to je u mom slučaju najveći bilans s kojim sam izašao. Možda zato se i ne osjećam toliko oštećenim. Što ono što su bile moje ljudske veze, moja prijateljstva, moji respekti, to rat nije srušio. To izaziva oštre napade ekstremista u Srbiji i Crnoj Gori, pa po nalogu biskupske konferencije krajem 1991. Dom Branko odlazi u Italiju i u Padovi otvara centar za pomoć izbjeglicama i ratom ugroženom stanovništvu. Otišao sam kada je počeo napad na Dubrovnik jer mi je bilo savršeno jasno da je to trenutak iza kojega više dalje nema povratka. Da se ona kundarina, tanka crvena linija prešla. Dakle, Rubikon da je pređen i da u tom trenutku više nema povratka. Otišao sam na 9 dana iz svog doma, a vratio sam se posle 4 godine. Poslije završetka rata u Bosni i Hrvatskoj vraća se u Boku, osniva Caritas Kotorske biskupije, pružajući pomoć siromašnima i izbjeglicama. Nastavlja da radi na obnovi crkava i istorijskih spomenika i njihovom obogaćivanju umjetničkim dijelima. Kipar Costa Angeli Radovani izrađuje bronzana vrata na crkvi na Gospi od Škrpjela, a slikar Vojo Stanić sliku Sveti razgovori za istu crkvu. Posebno se angažuje na restauraciji katedrale Svetoga Tripuna i organizuje njeno svečano posvećenje 2001. godine.
sa pijanistom Ratimirom Martinovićem osniva 2001. Festival klasične muzike Kotor Art i organizuje brojne koncerte i izložbe koristeći kulturu i umjetnost za prevazilaženje trauma rata. Posredovao je u organizovanju prve posjete predsjednika Republike Hrvatske Stipe Mesića Crnoj Gori, koji se na Gospi od Škrpjela sreo sa crnogorskim državnicima Milom Đukanovićem i Filipom Vujanovićem. Kao počasni predsjednik Kotor Arta organizovao je veliki Handlov koncert na Gospi od Škrpjela u kome su učestvovali muzičari iz Crne Gore, Srbije i Hrvatske, koji su prvi put prenosile televizije sve tri države. Svoj govor uoči koncerta završio je riječima: "Neka živi život." U ljeto 2006. na Kotor Artu je u njegovu čast izveden Mozartov rekvijem. Sljedeće godine Festival klasične muzike u Kotoru dobija naziv Dom Brankovi dani muzike. I ta ljepota, znate, sama po sebi, ako se ne može izgovarati istina kao riječ, često puta je nemoćna. Znate, to je Dostojevski tako još divno formulirao: da li će ljepota spasiti svijet. Ja osobno vjerujem da će ipak istina spasiti svijet, ali da istina može biti saopćena na više načina, da je ljepota jedan od načina na koji se istina čovjeku komunicira. Na crnogorskoj televiziji komentarisao je 2005. godine prenos sprovoda pape Ivana Pavla II, koga je lično poznavao. Angažovao se u povezivanju Crne Gore sa suverenim viteškim malteškim redom. Njegovo krhko zdravlje se rapidno pogoršalo početkom 2006. godine. Iako teško bolestan, početkom marta je održao duhovne vježbe Franjevcima u Jajcu i tom prilikom je dao zadnji intervju za Radio Jajce, čija je tema bio predstojeći referendum o nezavisnosti Crne Gore. Crna Gora je prije svega država svojih građana, nema puno pluraliteta i etničkog, i vjerskog, i kulturnog, da bi mogla da po nekom zakonu kvantitativnog izbora tek neke označi kao konstitutivne, a neke kao tako samozatečene manjine. Vjerujem da će se ova politika isto tako verificirati u novom ustavu, gdje će Crna Gora sebe uspostaviti zaista onako kako se i uspostavlja kao građansku državu koju tvore naravski neki nacioni od koji su neki veći, od koji su neki manji, ali koji svi nose neke svoje identitete, koji svi nose neka svoja prava, koji svi nose neke svoje potrebe da se iskazuju kao takvi i kao građani Crne Gore istodobno. Par dana prije smrti objavljena je njegova knjiga Kurosavin nemir svijeta, koja je zatim imala veliki broj izdanja. U jednoj od oko 200 pjesama koje je ostavio u rukopisu, Branko je napisao: "Spali me u srcu, a zatim raspi moj pepeo gorama visokim, kroz oblake, zelenim pašnjacima, vjetrom, vodama okeana, kroz kišu. Tako ću pepelom, kada rukama ne mogu, svijet da zagrlim." Pošto je zadnjim snagama održao mise za vrijeme uskršnjih praznika, okružen porodicom i časnim sestrama,
Preminuo je 27. aprila 2006. na blagdan Blažene Ozane. Sretan sam što sam na ovome svijetu. Nisam uvijek zadovoljan ovim svijetom. Ali nisam se nikad mogao zamisliti u nekom drugom materijalnom svijetu osim u ovome. Ali ipak ne smatram da je ovo zadnji svijet u kojem ću biti. I vjerujem da svijet u kojem ću se jednog dana naći, da će biti svijet u kojem će ljepote ovoga svijeta tek biti blijeda slika. I u funkciji toga svijeta itekako i ovaj.